Krećem za Davos, vani. To je kamp bio, jel? I krećemo. Krećemo, Davos, Švajcarska. Evo ga Belani, znači kao sa 4. dan, pošto sam 1 dan zbog kiše nisam išao. Idem za Švicarsku preko Alpa, tu se vozim 1,5 sata, penjem se na Alpe. Odlični su pogledi, rijeke su odlične. Sad se na kameri to uopće može vidjeti, to je stvarno ono, slapovi izviru na svakoj strani, to je stijena, ono, ide van. Tu lijevo sad slab. Gledamo. Gled dole. I tako ovoga izviru ono, na svakim, sad nemam stalno kameru uključenu, na svakim tipa ono 20, 30, 40 metara, kilometar ono, slatke stijene izgledaju. Još uvijek u Austriji, ovo je nekakav austrijski gradić u Alpama. Ajde jebote ovdje. Da.
Super, super. Stao sam, jeo sam, skinuo kišno odijelo, ne pada kiša. Još uvijek sam u Austriji. Ićem za Davos. To je to. Uvijek Austrija. Prošao sam Innsbruck.
je nadotočio gorivo. 1 eure, ne znam kako je u Švicarskoj. Malo štuko 10 eura. Još uvijek Austrija. Bog te pita koji grad je. Super je vrijeme, sunčano, 20 stupnjeva. Ajde vidjeti.
Što se mene tiče, možda sam još jutro pogledao gore lijevo.